Na ovoj izložbi svaka je fotografija mogla biti plaćena glavom. To je svjedočanstvo koje je zaista osobno, zaista živo, zaista proživljeno i spojeno s visokom umjetničkom vrijednošću daje izložbi značenje, značenje u vremenu koje tako rado i tako brzo gubi memoriju. Povodom obilježavanja Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja, u tvrđavi Imperial na Srđu večeras u 20 sati otvorit će se izložba Zoran Filipović 1991. istaknutog hrvatskog fotografa, pisca i dizajnera. Činjenica da su svjetski mediji bili gluhi i slijepi dok je u Hrvatskoj bjesnio rat, Filipovića je natjerala da uporno obilazi ratišta, piše dnevničke zapise i sve bilježi fotografijom. Nakon što je Vukovar sravnjen sa zemljom, svjestan da svjetski mediji i dalje ne prate i ne doživljavaju dovoljno ozbiljnu situaciju u Hrvatskoj, znao je da ukoliko uspije poslati fotografije Dubrovnika u svijet, da će se skrenuti pažnju na nas. To je i napravio. U grad je došao kad je bilo najteže. Što ga je pokretalo i zašto mu je bilo toliko važno da svijetu pokaže da se u Hrvatskoj ne događa građanski rat, saznajte iz našeg razgovora. U to vrijeme svaki, kako bih rekao, angažman, ne samo taj vojni koji su naši branitelji na terenu provodili, i ovaj drugi promidžbeni je bio itekako važan da ljudi u svijetu shvate što se uistinu događa u Hrvatskoj, da to nije, što kažete, sami građanski rat, nego je to agresija jedne sile, jedne vojne sile druge zemlje na Hrvatsku. I ove fotografije, samim tim i grad Dubrovnik je odigrao veliku ulogu, jer što su ljudi znali od Hrvatske u to doba? Znali su samo za Dubrovnik. Zagreb tada nije bio glavni grad, Beograd je bio glavni grad, ali svi su se, kada su te fotografije iz Dubrovnika počeli ići u svijet, počeli su drugačije gledati na domovinski rat. Ja sam tada bio sa glasovitom agencijom Magnum Photos i dok mi nismo sa Dubrovnikom izašli vani, onda smo dobili i naslovnice i Timesa, Newsweeka, ne znam, sve moguće vodeće svjetske medije, dok se Dubrovnik nije pojavio na toj kako bih rekao, novinarskoj sceni praktično i jako se malo znalo o svim tim događajima kod nas. Vi ste u dva navrata dolazili u Dubrovnik. Prvi put kad ste bili, Dubrovnik je bio cijeli okružen. Kako ste uopće ušli i koje su vas emocije gurale da idete dalje? U Dubrovnik sam došao izravno iz Vukovara. Iz Vukovara sam se izvukao onim glasovitim kukuruznim putom prema Nuštru i znao sam, izašao sam iz Vukovara koji je bio potpuno sravnjen sa zemljom i to nije bilo dovoljno. Evo. I shvatio sam da je važno poslati sliku iz onoga mjesta sa kojom se građani svijeta mogu identificirati, to je bio Dubrovnik. Ja sam odlučio sam ući po svaku cijenu u Dubrovnik i stigao sam do Pelješca, do Stona, tamo iz Stona su išli ovi naši ratni brodovi, gumenjaci, ne znam, i gliseri i to sve. I jedno vrijeme bilo je otežan taj ulaz, bilo je puno brodova neprijateljskih i vremena nije bilo skoro. Ja sam bio, to je zanimljivo, ja sam bio krenuo pješice. I Dajđa on me presreo i kaže, gdje ćeš ti? Preko, ja ne mogu više, čak ja moram u Dubrovnik, moramo poslati sliku iz Dubrovnika, drugačije. I on izvadio pištolj s tebe i kaže, bolje da te ubijem ja ovdje, manje ćeš patiti nego da te oni ulove, i kaže, oni će ti derati kožu. Strpi se, kao još, učeš u Dubrovnik. I onda smo uspjeli preko tim gliserima i to, tako sam ulazio i izlazio. Sad ja su bila dva ili tri, pa ja više se ne sjećam koliko puta sam dolazio. Uglavnom, kada je slika iz Dubrovnika otišla,
onda se i ta recepcija Domovinskog rata promijenila. Ja se sjećam jedne situacije u Londonu. Sam došao, jedan moj dobar prijatelj, bio glavni urednik u glasovitom izdavačkoj kući, Thames & Hudson, i kad bi ja došao do njega u tim mojim, kad sam nosio te filmove i to sve, onda njegova tajnica Jana vrata, a on suze. To je bio uvjetovani refleks, znači postigli smo cilj. Ljudi su se počeli i shvatili su što se događa i to javno mnijenje svjetsko koje je bilo izloženo tim našim reportažnim uradcima sa terena je radilo pritisak na njihove politike, na njihove vođe da nešto uradi u Hrvatskoj. Tako je onda došlo i do međunarodnog priznanja Hrvatske i onda je se sve počelo odvijati onako kako smo mi željeli. Vi ste čak i pisali dnevničke zapise, koliko toga ima, gdje to možemo vidjeti? Pa evo, taj moj dnevnik iz 91. i ova cijela izložba je naslovljena tako 1991. jer to je bio taj prijelomni period u obrani. Poslije naravno su došli one akcije oslobađanja, Maslenica, Oluja, ne znam i to, koje su naravno točka na i, ali obrana domovine se odvijala uglavnom te krvave bitke sve 91. Vodio sam taj svoj dnevnički zapis i on je objavljen u tom integralnom obliku kao knjiga tih tekstova. Možete je dobiti, ima nešto knjiga ovdje, možete je dobiti u Muzeju Domovinskog rata tu u tvrđavi Imperial na Srđu. Evo, oni koji iskazuju interes, lako je doći do knjige. Gdje ste sve bili tijekom rata? Koje su vam bile neke najteže situacije, najmučnije scene koje ste vidjeli? Pa ja sam uglavnom obišao sva ta ratišta od Vukovara do Dubrovnika, kažem, kako je bilo važno poslati sliku iz Dubrovnika, tako isto bilo je važno biti u Vukovaru. Vukovar je bilo mjesto te strašne patnje, grad potpuno razoren, kompletno stanovništvo izloženo svakodnevno tisućama granata i to sve. Međutim, kažem, to ta ogromna patnja Vukovara i drugih mjesta, ne samo Vukovara, nije bila dovoljna. Što je bilo najteže? Pa ne znam što je bilo. Najteže je bila ta šutnja svjetskih medija, to ignoriranje te strašne tragedije i sve kako su vojnici na terenu, tako i mi reporteri pokušavali smo na sve moguće načine izmijeniti taj tijek događaja da konačno dođe do tog prepoznavanja i uvažavanja te strašne patnje, jer da nije to rezultiralo stvaranjem i priznanjem samostalne Hrvatske, ova patnja bi bila uzalud. I evo, za kraj, kako se vama sviđa naš muzej, koliko vam je drago da ste nam prikazali vaše fotografije tu? Jako mi je drago, ja tu nisam bio od 91. Gledam gore sa ove gornje, da gotovo se ništa nije promijenilo od tada. Tamo je i nastala jedna od tih ova glasovita fotografija gdje sam se popeo na taj stup od ovih zastava i snim, jer da u prvom planu su branitelji i grad. Gledam gore, se nije puno promijenilo, ovdje isto malo toga se promijenilo, osim što je evo pokupljeno to smeće koje je bilo i tako. Šteta je da, znači, prvi puta u povijesti grada Dubrovnika njegovi ti fortifikacijski objekti, kao što je i tvrđava Imperial i gradske zidine, su poslužile za svoju prvotnu namjenu, u obranu grada. Prvi puta u tisućljetnoj povijesti ovoga grada, grad
koji se pripremao za rat, se branio iza tih. I velika je i važna poruka poslana sada sa ovoga mjesta. Ovo je mjesto povijesti, mjesto koje je važno ne samo za grad Dubrovnik, nego važno i za cijelu zemlju. Evo, ja se nadam da će naše vlasti i naći načina da ovo mjesto ostane u ovoj funkciji koja je sada u mjesto sa kojeg se odašilje istina o Domovinskom ratu. Jer evo, gledam, dolaze svakodnevno stotine tisuće ljudi, oni posjećuju mjesto i na ovome mjestu oni mogu dobiti tu informaciju koja je jako, jako važna. Čak i sada, nakon 25-6 godina, još uvijek se manipulira sa tom istinom, a vi znate da narod koji ne poznaje i ne cijeni svoju povijest, osuđen je da je ponavlja. Naša povijest je povijest krvi. Ne bi volio da nam se to dogodi ponovo. Ravnateljica Muzeja Domovinskog rata ne krije zadovoljstvo dolaskom ove izložbe u grad i nada se da ćemo što prije Dan pobjede i hrvatskih branitelja obilježavati u obnovljenoj tvrđavi Imperial. Muzej Domovinskog rata Dubrovnik već cijelo jedno desetljeće, baš povodom Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i naravno Dana hrvatskih branitelja, prezentira jedan dio Domovinskog rata ili kroz svoje zbirke ili kroz autorske izložbe, a ove godine i kroz gostujuću izložbu fotografa, pisca i dizajnera gospodina Zorana Filipovića. Mi smo izuzetno ponosni na naše bogatstvo zbirki i pogotovo na zbirku hrvatske ratne fotografije koju vodi kolega Mišo Đuraš. Bez lažne skromnosti, jedna od najbogatijih takvih zbirki i takve vrste u Hrvatskoj, kao i što je Muzej Domovinskog rata Dubrovnik za sad jedini takve vrste u Republici Hrvatskoj. Željeli smo, osim što je povod taj da na jedan način s malo više digniteta, ponosa i osjećaja pobjede predstavimo uoči Dana Oluje, stvaralaštvo našeg gosta Zorana Filipovića, koji je kao profesionalac 1991. godine obilazio sva najteža hrvatska ratišta i bojišnice i snimio veliki niz dokumentarnih, profesionalnih i vrlo i moralno i osjetljivih fotografija. Poredao ih je, izabrao kronološki, tako da možete pratiti njegov put od Nuštra, Vukovara, Virovitice, Kostajnice, Voćina, na kraju do samoga Dubrovnika. On je već u to vrijeme postao prepoznat u međunarodnoj javnosti kao vjerodostojan svjedok baš tog prljavog i osvajačkog rata protiv hrvatskog naroda. Tako da smo jako sretni da je jedan dio tog stvaralaštva i kod nas u Muzeju Domovinskog rata i ostaće trajno sačuvan za buduće generacije, a svi koji žele vidjeti više od 100 autorovih fotografija, pozivam ih da dođu večeras u 8 sati na otvorenje i naravno poslije, jer je program zajednički sa gradom Dubrovnikom i na Stradun, ako žele poslušati malo domoljubnih pjesama i osjetiti Dan pobjede, i naravno bit će i jedna projekcija isto tako iz bogate zbirke našeg muzeja na Stradunu. Koliki vlada interes turista za ovaj muzej? Evo, primijetili smo i sad je lagana gužvica tu. Vlada veliki interes. Prošle godine smo mislili i bavili se mišlju da je nemoguće da broj posjetitelja raste jednakom progresijom iz godine u godinu, ali mislim da je i ova 2017. dokazala svoj veći broj posjetitelja, ne samo u postotku, nego i u samom broju naših individualnih posjetitelja, a jednako tako nam raste i interes agencijskog posjeta, odnosno grupnog. Zadovoljni smo što ljudi žele posjetiti Muzej Domovinskog rata, naučiti nešto o Domovinskom ratu, i nadamo se naravno da smo ih uspjeli educirati o tome što je Dubrovnik proživio tijekom Domovinskog rata i što je i kakvu ulogu imao u međunarodnom priznanju Republike Hrvatske. Mislim da će brojka biti negdje blizu 90.000 posjetitelja s krajem 2017. godine, tako da smo jako ponosni i na svoj rad i na trud, jer nas je u muzeju samo 5. A
jednako tako volimo i uvijek izlazimo u susret našim domaćim gostima i posjetiteljima i školskoj djeci i profesorima koji svake godine ponovno dovode novu generaciju kada u školi obrađuju Domovinski rat i da mogu na jednom mjestu koje je ostalo simbol obrane Dubrovnika od tvrđave Imperial naučiti cijeli kronološki tijek i događanje Domovinskog rata, ne samo u Hrvatskoj, nego malo svake godine naravno i širimo priče. Domovinski rat nije bio samo u Dubrovniku, Domovinski rat se događa u cijeloj Hrvatskoj. Stoga i jes ovaj dan uoči Dana pobjede i Dana domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja, dan pobjede svih nas, bez obzira smo li iz Dubrovnika, Vukovara, Knina, odnosno Dan pobjede za cijeli hrvatski narod. Priželjkujemo svi obnovu tvrđave Imperial, kad će se to dogoditi? Evo, malo prije smo baš pričali, autor, kolega Đuraš i ja, kako je sad cijelo jedno desetljeće da djelujemo u ovakvim uvjetima. Ušli smo i dobili papire 2007. sad je 2017. godina, mikroklimatski uvjeti u tvrđavi su još uvijek isti. Nažalost, ne možemo raditi po uzusima struke, niti muzejske, niti povjesničarske, jer nam to ne dozvoljavaju prodori oborinskih voda, poplave, kiše, zime, a ljeti i nesnosne vrućine. Ne možemo izložiti tekstil, ne možemo izložiti papir, ne možemo izložiti dokumente. Snalazimo se na razne načine i stvarno vjerujemo i nadamo se da će u sljedećem desetljeću doći do obnove tvrđave Imperial i da ćemo jedan dan pobjede i domovinske zahvalnosti dočekati mi djelatnici, a i grad Dubrovnik s muzejem Domovinskog rata za kojeg vjerujemo da zaslužuje da živi i radi u boljim uvjetima. I izložba svakako potvrđuje i značenje ovoga muzeja za grad, za državu i za svijet. I ukoliko muzej i dalje bude mogao opstati u obliku u kojem postoji danas, s energijom koja je danas uložena od ljudi koji ga vode, ukoliko bude ovakve izložbe kao izložbe Zorana Filipovića mogao prezentirati i domaćima i stranim posjetiocima, onda će ovakva svjedočanstva igrati svoju punu ulogu.